Razmišljate kako unaprijediti posao, riješiti izazove, razvijati planove ili poduzetničku ideju? Iskoristite priliku da o svemu tome razgovarate sa stručnjacima jer na vaša će vrata zakucati partneri programa Obrtnik i partner. U razdoblju od veljače do lipnja partneri programa Obrtnik i partner obići će tisuće obrtnika, pružajući im priliku da se informiraju o mogućnostima kako poslovati efikasnije i s manje troškova. U sklopu programa Obrtnik i partner na raspolaganju su vam posebne ponude kod partnera programa Zagrebačke banke, Hrvatskog telekoma, Croatia osiguranja i veleprodaje Velpro, a u ovoj akciji partnerima se pridružio i Peugeot sa svojom ponudom. Kroz program Obrtnik i partner obrtnicima su dostupni proizvodi i usluge svih partnera pod povoljnim uvjetima, a ovoj posebnoj terenskoj akciji pridružio se i Peugeot sa svojom posebnom ponudom. Nadamo se da će obrtnici prihvatiti ovu inicijativu i da ćemo kroz razgovor još produbiti zajedničko razumijevanje partnera o potrebama naših obrtnika i da ćemo biti u mogućnosti naše proizvode i usluge prilagoditi upravo tim potrebama na još bolji način. Prihvatite priliku za razgovor, recite što vam treba kako biste poslovali bolje, efikasnije i s manje troškova. Informirajte se o svojim mogućnostima i saslušajte besplatan stručni savjet.